četnički obavijest mora ići zaronit zajedno sa Johnny Weissmuller. Ali to hrvatska vlada neće napraviti, jer su bijedni licemjeri. Neće to napraviti. Jer sve kupuju, dakle, svi ljudi su na neki način kupili. Uvijek ima neku mrlju, fleku koju veš-mašina budućnosti nikad neće oprati, kao što pjeva Gogoc. Dakle, to su takve fleke i to ne ide dalje. I nema tu mjesta poštenim ljudima koji imaju autoritet. I zato još jednom, da se ne ohlade pitanje, ili šta su već pripremili. Dakle, ovi dani su jako važni. Ja od svog stava odustat neću, znam da ga podržava većina hrvatskih ljudi. Moja dužnost je da se borim mirnim diplomatskim sredstvima, kako to radi u druge normalne države, za naša vitalna prava. To je pola miliona, barem pola miliona ljudi u BiH kojima prijeti realna opasnost da ih se pokrade. To se već radi. Cinično, sa osmijehom. Ja sam, kako je rekao Urbašenković, Komšićev jaran. Ja sam bio Komšićev jaran, jer ljudima prije 10 godina. I ljudima pristupam, možda ne naivno, ali dobro namjerno. Kad sam vidio da džepar i lopov, doviđenje. Vidimo se u novoj epizodi. Živio. Hvala.